Još malo počinje. Nije sve spremno, ali mi smo spremni. Mi smo spremni, došli smo malo prerano, ali nismo mogli spavati koliko je to dio nas, taj bodybuilding, i očekujemo puno dobrih formi, očekujemo neke ljude koji će prvi put nastupiti, zanima nas kako će izgledati. I veselimo se Sportfestu, veselimo se bodybuildingu, fitnessu, bikiniju, samo se veselimo. I nadamo se da će vam biti zanimljiv ovaj prilog, nadam se da ćete vidjeti možda i neku motivaciju među ovim ljudima koji su tu danas, koji će nastupiti, i pratite nas i mi pratimo vas. Ljudi, jeste spremni? Jesmo. Jel imate tremu? Malo? Samo se fokusirajte na poziranje i to je to, bit će sve u redu. Ljudi jedva čekaju da vas vide. Sretno vam bilo svima. Samo fokus. Viktor Žagar, imam 27 godina, ovo mi je drugo natjecanje, prvo debitansko ikad mi je bilo u Jagodini, prije 2 tjedna točno, i ovdje sam došao odmah nakon Jagodine i ništa. Što je u planu za sljedeće? Plan za sljedeće je da malo dođem na više kilaži. Zato jer za ovo natjecanje sam radio 20 kila kat, znači vezao sam sa 100 na 80. U sljedećem natjecanju bih htio doći na 85 na ovakvoj formi, na ovakvom nekakvom conditioningu. Znači možemo te očekivati na bini, samo malo veće? Samo možda malo veće. Koje su tvoje slabe strane, šta ti misliš? Slabe strane prsa i biceps. A dobre strane? Ramena. Ramena ti je dobra strana. Bravo. Čestitam i sretno. Hvala. Djevojke, jeste spremne? Imamo sad naprijed Teodoru koja je pobjedila na Jagodini prije 2 tjedna. Kako se osjećaš ovdje, Teodora? Super. Forma ti je i dalje dobra, fantastična. Imamo curu koja je prvi puta ovdje, još neko prvi puta? Cure. Koliko vas ima prvi puta? Vas 3 ste prvi puta. Bravo. Sretno vam bilo. Nadam se da ćete biti zadovoljne. Lijepe su vam cure. Biće ovo lijepo za pogled. Sretno. Mala zanimljivost,
Antonija Andrijašević je prvi put nastupila na pozornici, a nju je pratio njezin suprug Martin koji je uskoro nastupa malo kasnije. Malo je pomagao za poze i to. Kako se osjećaš? Nije ti Super je bilo. Pozing je bio loš kao što smo vidjeli. Nije bio loš. On ti je pokazao malo da dižeš guzu, to sam pratio. Bio je totalno cool i smiren. Ti si se lijepo smiješala na pozornici. Kako se osjećaš? To je sve super uzbuđeno. Šta misliš? Šta očekuješ od plasmana? Pa ne očekujem ništa iskreno. Došla sam svoj zabaviti. Ali ti se dobro osjećaš na pozornici. Ti nisi strano tijelo. dobro. Nisi strano tijelo na pozornici. To je dobro. Imaš dobar potencijal i nadam se da ćeš biti zadovoljna poslije. Kako da bude. Koji će Martin biti? Zadnji. Neće valjda biti zadnji. Martine, koji ćeš biti? Prvi. Koja će ona biti? Penzionerski sam se spremao što je priliči mojoj dobi, a ona će biti Reci, ajde. zadovoljna. Dejanira. Znači, pobjeda na Arnold Classicu, sad je došla ovdje, svejedno. Nije mi sve jedno. Ne, nije joj svejedno kako će ispast, ali jako je dobro, pobjedila je malo imidž. Više nema plavu kosu, sad ima ovu, kako ćemo to nazvati? Sad sam garava. Mala garava. Cure, sretno vam bilo svima. Ko si ti, šta radiš ovdje, reci ti meni. Evo, došla sam na prvo natjecanje, ja sam Ana Vladimir. Ana Vladimir. Moj trener Tomislav Šokić. Tomislav, jesi ponosan na nju? Iznenadila me. Došla je bolja nego sam očekivao. Nije ona samo tebe iznenadila, ona je sve iznenadila. Ti si fantastična, ti si rođena za ovo i ti si prvo veliko iznenađenje danas. Hvala puno. Jako si dobra bila, male prepravke i ja ne znam šta oduzeti, šta dodat, ovo je savršeno. Hvala puno. Da, jesi sretna? Puno mi to znači, jesam. Prvo iskustvo. Ovo što smo mi vidjeli od tebe sad, ovo je fantastično i bravo. Svaka Hvala čast puno. i sretno za Zasluženi budućnost. trener. Treneru, Na proljeću dolazim još bolja. Još bolja, pa to moguće uopće. Molim? Pa to uopće moguće. Uzet Je. ću obzir da je prvi put koračila u teretanu početkom godine. U 10. mjesecu sam prvi put došla u teretanu. Šta će biti kad dođeš drugi put? Vidjet ćemo. Sretno. Hvala puno. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. Ima jednu zanimljivu priču za vas. Kako su ti izgledale ovi zadnji dani priprema? Reci šta si radio da ljudi čuju na koji način se sve može spremiti čovjek. Šta si napravio? Kardio, znači ujutro sat vremena lagano hodanje. Nakon toga radni dan, posao. Da poslije kardija išao trening, onda naravno posao. Poslije toga u 5 još sat vremena kardija, ali sve je bilo lagano. Nije ništa bilo, nema trčanja, nema ničeg. I molitva je bila svakodnevna i to je to. Šta si ti jeo? To ti meni Šta sam jeo? Ispričaj ljudima Prvo sam onu anomaliju, molim. Izbacio sam prvo svo meso, odradio sam jedan dobar post kako bi se, znači, moji receptori odviknuli, znači, od slatkog, jer sam se bio navukao jako na šećer, što većina ljudi ima problem s tim. I onda kad se resetirao skroz, znači, te receptore, kad sam se oporavio, onda sam tek mogao ući u pripreme, lagano, veganski, protein, ono, polako, dok nisam se vratio postepeno na ribu i tako dalje. Morao sam, znači, jedan reset napraviti. Duhovno, fizički, psihički. Šta očekuješ od ove bine? Reci. Ne znam, vidit ćemo. Ajde, sretno. S nama je dvojac iz BiH, Mumo i Isak u istoj kategoriji. Kakva su očekivanja?
Ovako, ja radim kod njega, on je moj šef, ajmo reći. Jel ga smiješ pobijediti? Pa ne znam, sad sudje će odlučiti. Čekaj, hoćeš mu smanjiti plaću? Skupo smo od 2015. na binama. Pomažemo, niko ne ide s nama. Tu uvijek nam neko pripomogne, ali uvijek smo skupa. On kad pobjedi, ja sam pobjedio. Ko da si ti pobjedio? To je to, tako da onaj... A on ako te danas pobjedi? Pa... Došao sam svojim autom, mislim s kolegom sam došao. Išao pješce. Nadam se da dobit ćemo kategorije, bar jednu, on jednu i mi zadovoljni. A ja sam i u minusu sam. Ne, vidio sam, sve sam vidio. Kako ste zadovoljni sa formom? Odlično, zadovoljan. Ovdje je malo opuštenija atmosfera, negdje drugdje. Nadam se da će vam biti top. Da će vam biti dobro i sretno ljudi. Hvala, još da te ne pomenem, imam tu jednog debitanta koji isto danas učestvovao prvi put u fiziku. Čestitam ovim putem, bio je 400 mjesto istog kluba. Ne bavi se ovim poslom, radi skoro nešto drugo, ali eto uspio je zguro i čestitam ovim putem. I mi čestitam. Hvala. My strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life. Whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Imamo super situaciju, zapravo najzanimljiviju ovdje trenutno, gdje su u istoj kategoriji otac i sin, jedan protiv drugog. Ali moram pitati ovo, ne mogu izdržati. Koji je otac, a koji sin? Ko će pobijediti? Tata. Sin. Tata. Tata je bolji. Tata je stvarno bolji. Dobro, iskustvo i treninzi i to je to. Kako ste vi, jel vi živite u istoj kući? Da. Kako je to funkcioniralo? Sad... On je kuhao za vas dvojicu? Kad stignem, koliko mislim? Me to pitanje bolje. Znači kad je normalno, znači kad nisu pripreme, fazi priprema, a kad su pripreme, onda je teži, znači dijeta, normalno, prehrane, treninzi, sve više naporna i normalno dolaze do... Ko je nervozniji na dijeti? Ko je sin? Govorite se više, ti si nervozniji. Ali, na malo. Čekaj, sad je rekao čovjek da smo mi zajedno bili na bini, dijelili smo binu, ima tome godina, evo, čovjek je i dalje tu, a ja jedem hamburger. I ja ću jednog dana pojesti hamburger. Vi ste jedna lijepa priča, možda je najljepša danas. Želim vam da budete i dalje aktivni i da nam svima pokažete kako to treba izgledati. Da se može, nemojte ljudi gledati godine, stari, ne mogu, boli me, ovo boli, ne. Treba se kretati, treba vježbati, treba zdravo se hraniti i znači dolazi sve, znači dolazi sve. Jesi skužio? To mi je uzor. To mi je uzor. Bravo tata, bravo sine, sretno, čuvajte se. Ovo će biti jedna nagrada za izvrsnost. Jedna nagrada za odličnu formu, za nešto što još do sada nije bilo. Radi se o tome da između Marija Božića, ovog ovdje, pozdravi ljude, molim te, i Žarka Stojića
je prije godinu dana sjedio jedan čovjek. On je Mario Jarečić i jako nam fali. Molim vas jedan pljesak za njega. Ono što je on pokazivao kao natjecatelj je jedna odlična forma, a sve to je pretvorio u nevjerojatna izdanja svojih atleta i on je sigurno bez konkurencije naš najbolji trener. Njega više nema, on je nažalost otišao prije 12 dana i jedno sjećanje na njega će biti nagrada koja nosi ime trofej Mario Jarečić. Nagradu Mario Jarečić je dobila Ana Vladimir za svoju izvedbu večeras. Očekivali smo da će to biti netko muški, nekakav muškarac. Ona je danas na prvom nastupu pokazala jednu strašnu formu i ona je, po mom mišljenju, zaslužila u nagradu. A ja želim, ne samo po mom, a ja želim da joj tu nagradu preda Žarko Stojić, prvi trener Marija Jarečića, koji od 98. godine do prije 12 dana bio s nama. Hvala. Drugo mjesto osvojio je Dino Škrijelj. Apsolutni pobjednik Sport Festa je broj 62 Dražen Salopek. Završio je Sport Fest. Kakvi su dojmovi? Pitam glavnog i odgovornog organizatora svega ovog danas. Sigurno je bilo puno stresa. Pa evo, već ovo nam je 5. godina i stvarno već je neka tu rutina je postala. Dobro smo se uhodali, uigrana smo ekipa. Naravno da uvijek težimo da to sve bude bolje, da budemo efikasni, da svi budu sretni i zadovoljni. Nekad nam se potkrade neka greškica, ali sve u svemu bilo je to jako dobro i zadovoljni smo kad sve ovako lijepo završi. Znaš što je jako lijepo? Publika, reakcije publike, to nam zapravo puno pomaže i daje jedan fantastičan ugođaj. Pa je, evo, mi stvarno imamo to zadovoljstvo da već 5 godina imamo jednu divnu publiku koja prati sve ovo što mi radimo, koja nas podržava u tome, ne samo nas, nego naravno oni su tu zbog natjecatelja. Mi smo ovdje isto da ovo sve napravimo za naše natjecatelje. Oni su u fokusu i
oni su najbitniji u ovom danu i vjerujem da to publika prepoznaje i da ih dodatno još i nagrađuje. I njih, a uz to je velika nagrada i nama. Je li imaš nešto da istaknuti što ja nisam pitao? Pa nemam stvarno ništa za istaknuti, evo sve što si me pitao je na mjestu, nemam šta, velim, presretan sam kako ovo sve ide i nadam se da ćemo se vidjeti druge godine. Nadam se i ja. Hvala. Filipe, kako si zadovoljan s ovogodišnjim izdanjem? Vrlo zadovoljan, 49 natjecatelja koji su večeras kroz dan točnije bili ovdje, pokazali ono za što su radili cijelo ljeto i pola jeseni. S obzirom na sve okolnosti i situaciju u fitnessu i bodybuildingu u Hrvatskoj, mogu reći da sam i više nego zadovoljan. Iskreno nismo očekivali ovakav odaziv tamo negdje sredinom ljeta kad smo planirali Bilo je sport. pesimistično. Bilo je pesimistično, tako je. To je znak da nam ljudi daju povjerenje. To povjerenje je ključna razlika između nas i nekih drugih i između uostalom vas koji ste podmetnuli sav ovaj trud organizacije i svega toga na svoje leđa. Koga ćeš izdvojiti od natjecatelja večeras? Evo sad smo završili s apsolutnom u bodybuildingu i moram istaknuti Dražena Salopeka s obzirom na... Evo Žare je rekao, on je još tu i još je dobar. Da, bio je fantastičan, ima za odraditi još par natjecanja, vjerojatno će biti još bolji. Istaknuo bi momke iz Bosne i Hercegovine, zaista nešto... Ne, moramo se zahvaliti. Na dolasku. Da. Znači imali smo ljude najviše iz BiH, iz Slovenije, imamo jednog Talijana i iz Srbije imamo Teodor koja je pobjedila, koja je pokazala opet super formu. Hvala svima njima koji su tu došli i ojačali ovaj naš događaj. Da, hvala puno i Slovencima i ljudima, natjecateljima iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Italije i naravno i Hrvatske. Na povjerenju i nadamo se da će biti i dogodine. I samo jedno pitanje za tebe. Vidio sam da su proradile emocije. U tom trenutku kada si zastao, pretpostavljam da su prošli svi tvoji odlasci na Krk, svi vaši treninzi, sva vaša druženja u tako malom trenutku da ti to sve prošlo pred očima. Falit će čovjek. To je jedan od nas je to. Nije to neki čovjek koji gledaš na televiziji pa sad nemaš neke emocije. To je čovjek s kojim si ti proveo neko vrijeme. Prošao je neke intimne trenutke u karijeri, u životu, u svemu, tako da ostaje predubok trag da te to ne pogodi. Da, snažno je bilo. Mislio sam da neću ali suze su mi krenule, morao sam malo stati. Svi smo ljudi, tako da... Svi smo ljudi, uživajte dok trajete, trenirajte, budite dobri prema drugima. I hvala Lovro što si danas došao posnimiti sve ovo, veliki pozdrav svima. Lovro drži kameru, stvarno ima bicepse brutalne, sad pokazuje neke mišiće i to. Lovro. Front delt.